Šesto kolo treće nogometne lige Zapad odigrano je prošlog vikenda, a u njemu smo zabilježili po 3 pobjede domaćina i 3 pobjede gostiju. Prvi su na teren izašli nogometaši Crikvenice i Kraljevice. Gosti su od početka nametnuli svoj ritam, što je rezultiralo pobjedom od 1:2. U glavnom gradu Istre, Pazinka je produljila svoju rezultatsku krizu te upisala 4. poraz u nizu. Bolji su bili bijelo-plavi Brodograditelji s 4:0. Labinjani su pak na Juričićev pogon svladali novu ekipu ove lige s 2:1, a poraz za goste iz bijele točke ublažio Hasanbegović. Vinodol je u Senju doživio prvi poraz, a domaćina je u pobjedi 3:0 predvodio Tomac s 2 pogotka. Lider prvenstva gostovao je u Bujama i tamo zabio 4 gola, što ga je dovelo na sami vrh prvenstvene tablice. Zadnji dvoboj odigran je u Hreljinu, gdje domaćin nije dopustio iznenađenje i slavio s 3:1 protiv Pomorca. Porazom Vinodola i pobjedom Krka došlo je do promjene na vrhu tablice. Momčad s Otoka sada je vodeća momčad sa 16 bodova, a Vinodol se nalazi na drugom mjestu s 3 boda manje. Treće mjesto drži Naprijed, a odmah potom slijede dvije istarske ekipe Uljanik i Rudar. Nehaj, Buja i Cres imaju po 7 bodova i nalaze se na 6., 7. odnosno 8. mjestu. Bodovna razlika između 9. plasirane Kraljevice i 13. Pazinke je samo 2 boda, pa će biti zanimljivo pratiti nogometnu jesen koja nam slijedi. Klenovšek iz Krka nalazi se na vrhu tablice s 5 pogodaka, a zatim slijedi 5 igrača s 4 gola. To su Buršić iz Vinodola, Juričić iz Rudara, Mendrila iz Pomorca, Raković iz Uljanika te Tomac iz Nehaja. Na trećem su mjestu dva Uljanikovca s isto toliko golova, to su Batelić i Jokić. Vikend po vikend i došli smo već do 7. kola treće nogometne lige Zapad. U njemu nas očekuje dvoboj Pomorca i Crikvenice. Obje momčadi upisale su prethodna 2 kola po porazu i neriješeni rezultat, a bodovna razlika između njih je samo 1 bod. Otočki derbi igra se u Krku, gdje kod vodeće ekipe prvenstva gostuje 8. plasirani Cres. U goste kod druge momčadi prvenstva dolazi 7. plasirane Buje. Obje ekipe upisale su poraz u prošlom kolu, pa je ovo dobra prilika vratiti se na stare staze pobjeda. Medulince očekuje težak susret protiv Nehaja. Domaćin je ove sezone tvrd orak za mnoge ekipe, a hoće li tako ostati vidjet ćemo već ovaj vikend. Istarski derbi između Uljanika i Rudara na rasporedu je u trenutku kada obje ekipe imaju pobjedu u prošlom kolu te se nalaze na 4. odnosno 5. mjestu uz bodovnu prednost Uljanika od 2 boda. Konačno, Pazinka će nakon nekoliko poraza u nizu otići na gostovanje u Kraljevicu. Zeleno-crni Rudari su nakon 2 neriješena rezultata u nizu prošlog vikenda dočekali novu ekipu u trećoj nogometnoj ligi Zapad. Radi se o momčadi koja je svoju kvalitetu dokazala prošlogodišnjim osvajanjem 4. nogometne lige skupine Rijeka, a odlične igre pokazuje i ove sezone u višem rangu. No, Rudari kada igraju na svom terenu nikome nisu lagan zalogaj, a tako je bilo i u ovoj utakmici. U 15. minuti po boku je probio Juričić i odlično centrirao za Stepčića koji glavom ne uspijeva pogoditi okvir gola. Već u idućem napadu upisujemo i prvu priliku gostiju. Agaj se sjajno oslobodio svojih čuvara i tukao sa ruba 16-terca, no nedostajalo je preciznosti. Paolo Juričić nagovijestio je odličan dan u 26. minuti kada je glavom pokušao svladati Tončinića, ali mreža i dalje ostaje netaknuta. Zadnju priliku u prvom poluvremenu upisano u 36. minuti kada je Haličević izbio sam pred gol Medulina. Tončinić odlično brani, a lopta se potom odbija do Juričića koji istu pospremao mrežu za 1:0. Drugo poluvrijeme gosti su bacili sve karte u napad, a Rudar je svoje prilike čekao iz kontre i polu kontre. Jedna takva šansa dogodila se u 63. minuti kada na izgled jednostavna lopta vara Tončinića, a takav poklon Juričić koristi za povećanje vodstva. Zanimljivu situaciju ostavljamo za kraj ovog sažetka, a ona se dogodila u 75. minuti. Gosti su imali čak 3 prilike za zabiti gol u istoj akciji, a glavni sudac u konačnici je pokazao na bijelu točku. Takvu šansu najbolje koristi Hasanbegović koji iz penala zabija za konačnih Rudar 2, Medulin 1. Bila je ovo druga pobjeda Rudara u dosadašnjem dijelu prvenstva, što im je donijelo 5. mjesto s 8 bodova, odmah iza Uljanika koji ima 10 bodova.
upravo će navedeni pulski klub biti idući protivnik Kovara. Medulin je pak upisao četvrti poraz u ovom natjecanju, a to ih je bacilo na 11. poziciju s 4 boda. U idućem kolu na svom terenu dočekuju uvijek neugodni Nehaj. U Buje je došao jedan od favorita treće nogometne lige Zapad, momčad iz Krka. Nakon prošlotjedne pobjede protiv Nehaja na svom terenu, ovog puta su puni samopouzdanja otišli na gostovanje u Buje. Tamo ih je dočekao klub koji je sezonu otvorio dvjema pobjedama, a potom u zadnja dva kola upisao tek jedan bod. Prvu veliku priliku na utakmici vidjeli smo od domaćina kada je kapetan Bojić tuče iz slobodnog udarca, lopta pogađa nekog od igrača gosti u živom zidu i odbija se točno u stativu. Iz ponovnog pokušaja Bartulović ne uspijeva matirati Vargića. Prvi gol na utakmici vidjeli smo u 23. minuti kada Traub vara domaću obranu i lijepo ubacuje kazneni prostor, a tamo se odlično snalazi Klenovšek za vodstvo Krka. Drugi gol za Klenovšeka rezultat je snalažljivosti prilikom izvođenja kornera kada loptom vara vratara i zabija za povećanje vodstva. Klenovšek je dakle zabio iz kornera. Pred kraj prvog dijela utakmice upisali smo još i ovaj nevjerojatan prolaz dvostrukog strijelca Klenovšeka koji u Maradoninom stilu iznosi loptu sa svoje polovice i prolazi pokraj igrača Buja, a nakon obrane Manandrelića niti Traub ne uspijeva pogoditi gol. Domaćin je preko Ibrahimovića mogao umanjiti rezultat na semaforu u 42. minuti, no Vargić pokazuje zašto je svojedobno bio reprezentativni golman. Da i Buje imaju odličnog vratara vidimo u ovoj prilici kada je s 18 metara tukao Jurešić. Gosti u 60. minuti povećavaju na 3-0 nakon što je Jelić probio po boku i nanizao nekoliko domaćih igrača te sjajno pogodio u mrežu Buja. Na konačnih Buje 0, Krk 4 postavlja u 79. minuti Tkalčevićev džoker s klupe Miš Mešić nakon odličnog zadnjeg pasa Budana. Krk je ovom pobjedom iskoristio posrtaj Vinodola i tako se popeo na sami vrh prvenstvene tablice. U idućem kolu čeka ih otočni derbi protiv Cresa. S druge strane, Buje su upisale drugi poraz u posljednje tri utakmice, a novi težak susret očekuje ih ovog vikenda protiv drugoplasiranog Vinodola i to u gostima. Uvijek zanimljiva četvrta nogometna liga skupine Rijeka i ovog je vikenda rezultirala brojnim promjenama na tablici prvenstva. Pobjedu na svom terenu okusio borac protiv Fažanske mladosti koja još uvijek nije pronašla pravu formu za ovu sezonu. Halobijan je nakon prošlogodišnjeg zadnjeg mjesta pobjedom u ovom kolu zasjao na prvo mjesto. Ovog je puta stradao Zamet s 1:3. Rovinj je ovog vikenda naletio na minu u ekipi Omišlja i stradao s minimalnih 1-0, čime je pao na drugo mjesto prvenstva. U Otočcu se igrao lokalni derbi, na kojem je palo ukupno 7 golova, a jedan je više zabio domaćin i tako pobijedio goste iz Gospića. Nova ekipa ove lige iz Banjola ugostila je u istarskom derbiju ekipu s jednog od bržuljaka Pule, momčad Velog Vrha. Ekipe su podijelile bodove, završilo je 1-1. Još jedna podjela bodova dogodila se na susretu Drage i Lokomotive, a svaka ekipa zabila po 2 gola. Zaključno, Novalja je u ovom kolu upisala visoku pobjedu protiv Klane s 4-1, gosti su došli do treće pobjede u nizu. Smjena na vrhu ovog kola rezultat je pobjede Halobijana i poraza Rovinja. Obje ekipe imaju po 12 bodova, a na trećem mjestu u stopu ih prati Otočac koji ima jedan bod manje. Četvrto i peto mjesto pripada Novalji, odnosno Omišlju, a obje momčadi imaju po 10 bodova. Borac je pobjedom u ovom kolu dospio na 6. mjesto, dok jedan bod manje ima Lokomotiva. Banjole i Veli Vrh su podjelom bodova u ovom kolu zadržali jednaki broj bodova, a odmah ih prate Klana i Mladosti iz Fažane koji imaju po 4 boda. Zadnje tri ekipe su Gospić, Zamet i Draga. Na vrhu liste strijelaca ponovno je baš kao i prošle sezone Pičuljan iz Lokomotive, a slijedi ga skupinu od 3 igrača s po 4 gola. To su Eldić iz Otočca, Šarin iz Novalje te Šimić iz trenutnog lidera prvenstva.
Šesto kolo četvrte nogometne lige skupine Rijeka otvaraju Mladosti s Fažane te Novalja. Gosti su favoriti s obzirom na tri pobjede u nizu, no teren u Fažani uvijek je svima bio težak zalogaj. Lokomotiva će nakon remija u ovom kolu u idućem bodove tražiti protiv Klane, dok će Veli Vrh ugostiti Dragu. U Gospiću gostuje Banjole, a drugoplasirani Rovinj će nakon kiksa u ovom kolu ugostiti treće plasiranu momčad prvenstva iz Otočca. Lider prvenstva dočekuje Omišalj, a s obzirom da su obje ekipe u pozitivnom nizu i da ih dijeli samo dva boda, ova utakmica s pravom nosi titulu derbija kola. Zaključno, Zamet odlazi na još jedno teško gostovanje protiv Borca. Proteklog vikenda odigralo se šesto kolo prve županijske nogometne lige u kojem je postignuto ukupno 24 pogodaka u 4 pobjede domaćina te 2 pobjede gostiju. Na Fortinu su se susreli Istra iz Pule te Mladost iz Rovinjskog Sela. Domaćin je veći dio utakmice gubio, ali na kraju uspio preokrenuti rezultatski minus slavivši s 4-2. Umag je nakon slavlja u prošlom kolu nastavio s odličnim partijama, ovog puta nastradao je Montić s visokih 7-0. Fontana je zaboravila na prošlotjedni poraz i vratila se pobjedničkom ritmu protiv momčadi sa Vičente. Ližan je rutinski sa visokih 5-0 svladao Žminj i uključio se u borbu za vrh ljestvice. Vikend poslije podne na Vinežu, momci iz Iskre slavili su u labinskom derbiju protiv Rapca s 3-1, a najveće iznenađenje kola priredila je momčad Roberta Fablea koja je u susretu na Dumbrovi svladao Vrsar s minimalnih 1-0. Pobjedom Fontane i porazom Vrsara u ovom kolu ponovno smo došli do promjene na vrhu tablice. Spomenute dvije ekipe imaju po 15 bodova, a na trećem mjestu odmah slijedi momčad Smoljanci Sloboda. Umag se odličnim partijama priključio borbi za vrh i sada ima 11 bodova, dok su na petom i šestom mjestu dvije ekipe s 10 bodova, to su Ližnjan i Žminj. Istra iz Pule nalazi se na 7. mjestu s 9 bodova, a potom slijede Iskra, Potpičan, Mladost iz Rovinjskog Sela, Višnjan i Rabac u donjem dijelu tablice. Na posljednjem mjestu i dalje Montić koji do sada nije uspio upisati niti jedan bod. Promjena se, osim na tablici prvenstva, dogodila i na ovoj tablici strijelaca. Vrh je preuzeo Brombara iz Umaga sa 7 golova, baš koliko ima i Žulić i Žminja. Na drugom mjestu sa 6 goditaka nalazi se Jašarević iz Umaga, a drugo mjesto dijeli s još jednim napadačem, Prencom iz Fontane. Navedenu skupinu igrača slijedi Mišan Mauro iz treće plasirane ekipe prvenstva. U idućem kolu očekuje nas nekoliko zanimljivih dvoboja. Prvi će na terenu Rapcu istrčati nogometaši istoimenog kluba i momci iz Potpična koji su u prošlom kolu kreirali iznenađenje pobjedom protiv Vrsara. U Žminj dolazi Iskra. Biće to dvoboj 8. i 6. mjesta na tablici. U Fontani gostuje Ližnjan koji je u nizu od dvije pobjede, dok će treće plasirana momčad prvenstva u goste u Montić. U Rovinjskom Selu sučelit će se Mladost te gosti iz Umaga. Konačno, Istra iz Pule odlazi u Višnjan koji je u posljednjih 5 utakmica skupio 4 boda. Šesto kolo prve županijske nogometne lige spojilo je dvoboj Ližnjana koji ove sezone pokazuje odlične partije te gostiju iz Žminja. Domaćin je u utakmicu ušao motiviran visokom pobjedom u prošlom kolu protiv Rapca, dok je Žminj u zadnjoj utakmici izgubio na svom terenu od Smoljanci Sloboda. Žminj je utakmicu otvorio prilikom preko Križanca u 10. minuti koji je izbio sam pred gol domaćina, a loptu je na kraju ipak u svoje ruke spremio Matošević na vratima Ližnjana. S druge strane, šansu iz slobodnog udarca imao je domaćin u 30. minuti preko Pavića, no udarac nije ozbiljno ugrozio Šćiru. Samo 5 minuta kasnije, prvi gol na utakmici dijelo je odlične akcije koju je krunio Dino Balde. Do kraja prvog poluvremena domaćin je uspio i povećati rezultat na 2-0, a precizan je bio Ljubas u 40. minuti. Drugo poluvrijeme bolje otvara domaćin. Jelenić izbija sam pred gol Žminja, a u takvoj situaciji spomenuti igrač ne griješi i zabija za 3-0. Jelenić je mogao zabiti i svoj drugi gol u 54. minuti, no dojam je da je ipak nedostajalo malo koncentracije.
nogometa Žminja. Poker u mreži Žminja došao je u 68. minuti kada Pavić neobranjivo pogađa za novu promjenu na semaforu. Gosti su većinu vremena svoje prilike tražili iz polu kontre i kontre, a u 73. minuti pokazali su da znaju zaprijetiti i slobodnog udarca. Konačnih Ližnjan 5, Žmin 0 postavlja Toni Pavić u 82. minuti. Ništa tu nije mogla obrana gostiju. Ovom pobjedom Ližnjan je došao do druge pobjede u nizu i sada se nalazi na petom mjestu odmah iza Umaga. U idućem kolu čeka ih težak dvoboj protiv Fontane, kojeg ćete imati priliku pratiti uživo na ovom YouTube kanalu. Žmin je pak upisao drugi poraz u nizu, a crni niz pokušat će u idućoj utakmici prekinuti na svom terenu protiv osmoplasirane Iskre. U Savičenti se ovog kola igrao derbi između domaće ekipe Smoljanci Sloboda i gostiju iz Fontane. Obje momčadi ove sezone pokazuju odlične partije, pa su treneri postavili taktički vrlo opreznu formaciju, svjesni da bi se svaka greška skupo naplatila. U takvoj situaciji, prvih 20 minuta prošlo je u međusobnom ispitivanju snaga, a prvu priliku pripisujemo domaćinu preko ove sezone sjajnog Maura Mišana. Nedugo nakon toga prijete gosti preko žgombe, no lopta niti ovog puta ne završava u mreži. I onda prijelomni trenutak utakmice u 40. minuti. Dubinskom loptom tražio se Prenc, a lopta uz malo sreće dolazi do žgombe koji ovakve prilike ne propušta realizirati. U drugom dijelu upisali smo još jednu priliku za goste kada je Buršić snažno tukao iz daljine, ali nedovoljno opasno za momčadi Savičente. U 80. minuti pokušao je Tomas Dadić za domaćina, no lak je to plijen za Milocanija. Najbolja prilika na utakmici za Smoljanci Sloboda dogodila se pred kraj utakmice ponovno preko Dadića, no i ovog puta spomenuti igrač nije uspio zatresti mrežu Fontane. Nakon prošlotjednog poraza u derbiju protiv Umaga, Fontana se vratila na pobjedničku traku, pa će tako napunjena samopouzdanjem u idućem kolu dočekati petoplasirani Ližnjan. Smoljanci Sloboda upisali su drugi poraz u ovoj sezoni, a nove bodove će već ovog vikenda tražiti u gostima kod posljednje plasiranog Muntića. Pogled na rezultate 6. kola druge županijske nogometne lige otkriva da je postignuto čak 28 golova u 7 utakmica, što je prosjek od 4 gola po utakmici. Zanimljivo, vidjeli smo samo po jedan neriješeni rezultat i jednu pobjedu gostiju. Mateo Dozo je s dva pogotka vodio svoju ekipu u pobjedi Petrovije protiv Kaštelira Ubinci s 3-2. U Tarsu gosti iz Pomina došli bez zamjene, što je rezultiralo visokom pobjedom domaćina od 6-0. Mlada momčad Buzeta stigla je do prve pobjede u prvenstvu protiv Brtonigle Nove Vas, dvoboj je završio s 2-1. Jedini neriješeni rezultat u ovom kolu upisali smo na utakmici Vižinade i Purisa, a Dajla je u gostima kod Vodnjana nastavila svoj put ka 6. pobjedi u isto toliko utakmica. Marčanci su na Šnurov pogon svladali Kanfanar s 5-2, a spomenuti igrač zabio je čak 4 gola. Zadnji par je onaj između Arne Peruške i Štinjana, a branitelj naslova, momčaca Šargarele, rutinski je svladala goste rezultatom 3-0. Na vrhu tablice i dalje se nalazi 100%-na Dajla sa 18 bodova, dok ju stopu prati branitelj naslova momčad Arne Peruški s 2 boda manje. Marčana je na trećem mjestu uz 5 pobjeda i 1 poraz, a na četvrtom mjestu nalazi se Štinjan s 12 bodova. Slijedi skupina od 5. do 10. mjesta koje dijeli samo 4 boda. Buzet se nalazi na 11. mjestu s 4 boda, a 1 bod manje ima ekipa Vodnjana. Vižinada je na pretposljednjem mjestu, dok Pomin u ovoj sezoni još nije upisao niti jedan bod. Nakon što je zabio 4 pogotka u ovom kolu, Andrija Šnur iz Marčane prometnuo se u najboljeg strelca do sadašnjeg dijela prvenstva s ukupno 10 zgoditaka. Na drugom mjestu nalazi se Ferenac iz Kaštelira Obinci te Prpić iz trenutnog lidera prvenstva. Sa 7 pogodaka na trećem je mjestu Matošević Ivan, još jedan igrač Dajle. Došli smo već do 7. kola koje je na rasporedu 8. i 9. listopada.
Štinjanci će, nakon dva poraza u nizu, pozitivan rezultat tražiti na domaćem terenu protiv preporođene Petrovije. Kanfanar u idućem kolu ide na prošlogodišnjeg osvajača lige koji se trenutno nalazi na drugom mjestu. Lider prvenstva na svom terenu dočekuje treće plasiranu Marčanu koja zaostaje samo 3 boda, pa ova utakmica s pravom nosi titulu derbija kola. Vodnjanci u idućem kolu putuju goste na dvoboj protiv Purisa, dok će Brtonigla Nova Vas nakon dva poraza u nizu Gorak Okus pokušati isprati protiv pretposljednje Vižinade. Buzet će nova 3 boda pokušati uzeti Fenjerašu Plominu, a 7. kolo završavaju momčadi Kaštelu Rovinci i Istra i Stara. U drugom kolu treće županijske nogometne lige skupine Sjever odigrane su samo 2 utakmice. Neovisno o tome, prosjek golova u ova dva dvoboja iznosi čak 5,5 po utakmici. Tako je Momjan nakon pobjede u prvom kolu nastavio odlične partije i ovog puta pokerom u mreži NK Babići osigurao nova 3 boda. Druga utakmica odigrana je između Mojale i Galeba, a uspješniji su bili gosti sa 6-1 uz 2 gola Nesimija i Kovačevića te po 1 Đope i Alesija. Dvoboji Livada i Marušići te Grožnjana Opretalj i Dinama na rasporedu su 13. studenoga. Na vrhu tablice nalazi se Momjan koji sada ima 6 bodova u 2 utakmice. Na drugom mjestu nalazi se Galeb s 4 boda, dok je branitelj naslova na trećem mjestu uz utakmicu manje. Grožnjan Opretalj je zadnja ekipa koja je do sada osvojila bodove, a sve momčadi nakon nje imaju upisano 0 bodova na tablici. To su momčadi Marušići, Livade, Babići i Mojela. Naravno, sve ove ekipe osim Mojele imaju po utakmicu manje, pa se u idućim kolima s pravom očekuju prvi bodovi na kontu. Trenutnu listu strjelaca predvodi skupina od 3 igrača s po 3 gola. To su Nesimi iz Galeba te Pasa iza skoku iz Momjana. Kovačević iz Galeba nalazi se na drugom mjestu s 2 zgoditka, a potom slijedi skupina od 9 igrača s po jednim golom. Jedini autogol u dosadašnjem dijelu prvenstva zabio je Šimonić iz Livada. U idućem, trećem kolu susreću se sljedeće ekipe. Galeb će ugostiti 100%-ni Momjan, dok će branitelj naslova nove bodove pokušati uzeti ekipi Mojele. U Marušićima gostuje Grožnjan Opretalj, ali Vade odlazi na tešku utakmicu protiv NK Babići. Na igralištu Brec gostovao je nogometni klub punog naziva Babići 1947. Domaćin je u utakmicu ušao s 3 boda nakon što je u prošlom kolu svladao Mojelu. S druge strane, gosti su u prethodnom kolu osvojili 3 boda na zelenom stolu, budući je za Marušiće nastupio igrač pod suspenzijom. Momjan je od početka bolje otvorio utakmicu, te cijelo vrijeme držao kontrolu na terenu. Prvu priliku upisali smo u drugoj minuti, kada je potegao Pasar, no lopta je prošla tik uz vratnicu. Gosti su 4 minute kasnije pokušali slobodnog udarca, ali to je lako zaustavio Baloš Krajic. Za prvi gol na utakmici zaslužna je školska akcija domaćina, kada je nakon ubačaja s lijeve strane došla lopta do Pasara, a on lagano plasira u sami kut Bartolićeva gola. 1-0 uvježbana akcija Momjana, vidjeli ste zaista, protestiraju sada igrači. Drugi gol domaćina gotovo pa da je preslika prvog. Ponovno su gosti probijeni po lijevoj strani terena, a onda se točnim pasom pronašao za skoku koji nije imao težak zadatak povisiti na 2-0. Gotovo na identičan način u taj golmanov desni kut Momjan 0. S tim se rezultatom otišlo na odmor, a u nastavku je Momjan dodatno pojačao ritam. Tako je već u 49. minuti domaćin povećao svoje vodstvo na 3-0, nakon što je iz prekršaja lopta došla do Pasara za njegov drugi pogodak na utakmici. Do 73. minute igralo se uglavnom na sredini terena, a onda svjedočimo prekrasnim drugim pogotkom za skokova u maniri najboljih europskih strjelaca. Ovaj pogodak s pravom konkurira za gol tjedna u našoj završnoj rubrici. Sjajan udarac za skokova, ovo morate pogledati, dakle ova pračka u suprotni, u sami... Do kraja utakmice spomenimo još i ovaj pokušaj gosta u 89. minuti na laki top ljen za domaćeg vratara. Ovom se pobjedom Momjan pozicionirao na sami vrh prvenstvene tablice s maksimalnim brojem bodova te gol razlikom 6-1. U idućem kolu očekuje ih borba protiv Galeba. S druge strane, Babići se nalaze na 6. mjestu i utakmicom manje,
a već ovog tjedna na njihovom terenu gostuje Grožnjan Oprtalj. Peto kolo treće županijske nogometne lige Jug ponudilo nam je odlične utakmice uz 3 pobjede gostiju i 2 pobjede domaćina. U Manje Dvorce je doputovala nova momčad ove lige NK Valbandon, koja je u konačnici slavila s 5-1 uz hat-trick Kruškića. Veliki dvoboj igrao se u Barbanu gdje je istoimeni domaćin ugostio momčad Poleta. Završilo je 2-1 za Barban koji je tako upisao drugu pobjedu u nizu. Susret vrijedan pozornosti odigran je u Vodnjanu između domaćina Peroja i gosta iz Raše, odnosno prve i druge momčadi prvenstva. Raša je preokretom slavila s 2-1 i tako se vratila u utrku za sami vrh tablice. Div iz predgrađa Pule je na pogon Širola s 2-1 pobjedio Šišan i tako uzeo sva 3 boda. Konačno, Galižana nije dopustila nikakvo iznenađenje protiv Cementa i s pokerom golova ispratila goste sa svog terena. Pogled na tablicu otkriva da nas očekuje vrlo zanimljiva jesen. 3 kluba zatvorila su krug s 12 bodova, a zbog gol razlike na prvom je mjestu i dalje Peroj, potom slijede Raša te Valbandon. Spomenutu skupinu klubova slijede Barban i Valdebek koji zaostaju samo 2 boda. Sredina tablice pripada Galižani sa 7 te Poletu s 4 boda. Zadnje 3 momčadi su Cement, Manja Dvorci i Šišan. Peroj je na listi strijelaca istaknuo 2 kandidata. To su Vučetić na prvom mjestu s 8 te Kraljević na drugom sa 6 golova. 6 goditaka također je postigao i Kruškić iz Valbandona, dok na trećem mjestu slijedi Travičić iz Barbana s 5 golova. 4 komada zabili su također i Miljković i Mulović iz Raše te Širol iz Valdebeka. 6. kolo treće županijske lige skupine Jug ponudit će okršaj Valbandona i Cementa. Domaćin u posljednjih 4 utakmice ima 100% učinak, dok je Cement u isto toliko utakmica izvukao samo 3 boda. Na drzini nas očekuje borba 5. i 6. mjesta na tablici, odnosno Valdebeka i Galižane. Obje momčadi upisali su zadnje 2 utakmice po pobjedu i poraz. Raša će nakon fantastične pobjede protiv Peroja nove bodove tražiti protiv Fenjeraša i Šišana. Lider prvenstva, gorak okus poraza u derbiju pokušat će izbrati na gostovanju protiv Poleta. Konačno, Manja Dvorci će ugostiti Barban koji u zadnje 2 utakmice ima 2 pobjede. Ekipa koju jako simpatiziram, za skoku, lomi tamo, za skoku, potez za pamćenje, sjajan udarac za skoku, a ovo morate pogledati, dakle, ova pračka, koji sad osvojio nešto prostora, daje Krešiću na bok, Krešić, centar šut, tamo je Pasar i bit će to 1-0, uvježbana akcija Momljana, vidjeli ste zaista, protestiraju sada igrači.